Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Točno je 9 sati i vrijeme za još jednu emisiju Gost dana ovog jutra. Kao što sam već ranije u radijskom dijelu ove emisije najavila, družimo se sa županijskim pročelnikom i to upravnog odjela za gospodarstvo, a on je Željko Fanjak. Dobro jutro. Dobro jutro, lijepi pozdrav vama, vašim slušateljima i posebice vašim gledateljima. Što to znači da su gledatelji važniji od slušatelja, aki posebice gledatelji? Pa ne, uvijek je šećer na kraju, tako da treba naglasiti posebice vašim gledateljima. Dobro, ajde, neka meni moje iskustvo još nešto više govori. Znači, šećer na kraju su uvijek televizijski gledatelji. Pa mislim, bit ćemo realni. Prije početka ove emisije kroz ovaj eter sam najavila da ćemo proći sito i rešeto. Gospodarstvo je jedna onako bolna točka Hrvata, tako da ovih pola sata sigurno će biti neko ugodno druženje i sada ćemo puno informacija od vas. Na početku, kada ste došli na svoju funkciju, posjetili ste prvi puta ovu emisiju, predstavili ste ono što ćete raditi, pa od zadnjeg našeg susreta, što se je promijenilo? Što se promijenilo? Pa mogu reći da je za nas jedan vrlo intenzivan period. Bili smo dosta aktivni kako na terenu, tako i u ovom uredskom dijelu posla. Možda najbolje krenuto od kraja, ovo što je najsvježije. Dakle, bilježimo jednu veliku investicijsku aktivnost u Karlovačkoj županiji. Konkretno danas, popodnevnim satima je polaganje kamena temeljca za investiciju Norveškog kapitalnog fonda na području Žakanja. To je jedan fond koji broji 82 investitora i vrijednost investicije je preko 55 milijuna kuna, nekakvih 7,5 milijuna eura. O vrijednosti investicije govori podatak da će na otvorenje bio kogeneracije, dakle elektrane na obnovljivi izvor energije, doći i norveška premijerka i ta investicija bi trebala generirati direktno 26 novih radnih mjesta, što je za jedno područje Žakanja, za jedan ruralni kraj, impozantna brojka. S druge strane, bilježimo veliku investicijsku aktivnost na području turizma, dakle turizam kao naša grana koja se progresivno razvija, ali to je zapravo i logičan slijed događaja da se s pripremom turističke sezone određene investicije realiziraju, posebice u ovom našem južnom kraju županije, područje oko Rakovice, pa taj kompletan val od Plitvičke jezera se seli prema Karlovcu, samo u Karlovcu imamo dvije nove investicije u hotelskom smještaju koje bi trebala poduplati broj kreveta u Karlovcu do kraja ove godine. Dakle, to nas veseli da se ta investicijska aktivnost razvija i posebice nas veseli što su investitori prepoznali potencijal obnovljivih izvora energije. Dakle, investicije koje neće opterećivati prirodu, koja će biti naklonjena prema prirodi, posebice solarni potencijali kojima Karlovačka županija ima ogromne usporedno sa nekim razvijenim zapadnoeuropskim zemljama i tu svakako ćemo se i mi pokušati dodatno aktivirati i angažirati da jedan održivi rast i razvoj Karlovačke županije poprimi svoj puni smisao. Mnogi kolege iz župana održani su baš na terenu, vjerujem da ste na tim terenima bili, pa koje su informacije s terena? Što ljudi najviše, što se tiče gospodarstva, upozoravaju i što najviše traže? Tako je, mi smo u pravilu dva puta mjesečno, samo što se kolegija tiče na terenu, ali po ostalim pitanjima dosta često. Mogu bih reći da ne prođe dan da ne odemo na teren, da li je to Karlovac ili bilo koji drugi grad u Karlovačkoj županiji. Vrlo je bitno imati kontakt s ljudima i dobivati tu povratnu informaciju kako naši napori su doživljeni sa strane ljudi koji bi trebali imati od toga koristi direktan utjecaj na njih i svakako uzijemo u obzir sve komentare koje dobijamo s terena. Evo, spomenuo sam, turizam je jedna od naših grana koja se dobro razvija i na tom području imamo dosta razgovora kako sa javnim sektorom, tako i sa privatnim, ali izuzev toga imamo lijepi primjer poduzetničkih zona u Karlovačkoj županiji, pa i u Karlovcu i Ogulinu, Ozlju, Draganiću i ostalim gradovima. Dakle, i taj dio se razvija laganim koracima, ali vjerujem da će u konačnici ostvariti jedan značajan utjecaj na razvoj gospodarstva u Karlovačkoj županiji. Također spomenuli ste riječ napori. Pa, je li ovih nekoliko mjeseci ispunjeno ono što ste mislili da ćete ispuniti u početku kad ste došli na mjesto pročelnika?
Pa ja vjerujem da je, nije na meni da sudim, ali vjerujem da smo dobri bili u svojim nastojanjima i da smo pružili maksimum onoga što smo mogli. Naravno da neki procesi traju duži vremenski period, dakle ne možemo uzeti vrijeme od 2, 3, 4 mjeseca i reći završili smo neku aktivnost, ali neke korake smo određene realizirali, a neke smo velike korake poduzeli i započeli, posebice u pitanju strategija. Dakle, strateški želimo postaviti stvari da znamo kojim putem idemo i da onda se prema tome pokušamo mjeriti u nekom dužem razdoblju. Jel znate već sada kojim putem idete? Znamo kojim putem idemo. Konkretno na području turizma smo pred realizacijom turističke strategije za područje Karlovačke županije. To je strategija koju smo radili, koja je pred dovršetkom na razdoblje od 8-7 godina, od 2018. godine do 2025. godine, i ona se zapravo naslanja na nacionalnu strategiju razvoja turizma i u njoj će biti popisane glavne smjernice za razvoj turizma u Karlovačkoj županiji u tom periodu i kako bi mi trebali kao javni sektor, ali kao privatni sektor uhvatiti korak sa tim trendom, odnosno valom razvoja turizma u Karlovačkoj županiji. S druge strane, imamo i strategiju razvoja poduzetničkih zona u Karlovačkoj županiji, koja je također se počela raditi, tako da općenito pokušavamo to strateški ukalupiti u nekakvu, kako kažemo, bob stazu, da znamo po koje vozimo zadalje. Uh-huh. A koje ste točno programe osmislili unutar vašeg odjela, koje se tiču baš za razvoj gospodarstva? Pa, programi su raznoliki. Dakle, mi smo prošle godine, krajem godine, realizirali program poticaja poduzetnika kroz mjeru 1 u suradnji sa gospodarstvom, Ministarstvom gospodarstva. Mjera se odnosi na subvencioniranje kamatnih stopa na kredite za kapitalne investicije kroz program kreditom do konkurentnosti. I evo, mogu izraziti zadovoljstvo da smo imali na raspolaganju 2014. godine ukupno 57 milijuna kuna, koje smo uz izvrstan odziv iz terena realizirali u potpunosti i posljednjih dana smo pregovarali sa Ministarstvom gospodarstva da nam se odobre dodatna sredstva s obzirom da je bio veliki odaziv iz terena i da smo bili vrlo efikasni u raspodjeli tih sredstava. I na opće zadovoljstvo odobreno nam je dodatnih još 40 milijuna kuna, što je zapravo jedan veliki pomak za nas, jer se radi o sredstvima koja su bile rezervirana za druge županije, a te županije nažalost nisu bile toliko efikasne u suradnji sa poduzetnicima i mi smo uspjeli preraspodjelom sredstava ta sredstva povući u Karlovačku županiju. Dakle, tu ovim putem mogu apelirati na sve naše poduzetnike da se obrate svojim bankama, dakle financijskim institucijama kojima ih prate u njihovim razvoju, da nam se jave sa svojim kapitalnim projektima i mi ćemo svakako u suradnji sa Ministarstvom gospodarstva podržati kvalitetne projekte, dakle kroz subvencioniranje kamatnih stopa i jačanje njihove tržišne pozicije i jačanje konkurentnosti. S druge strane, prošle godine smo na području poljoprivrede također realizirali program poticaja u poljoprivredi. Skoro 1,4 milijuna kuna je bilo podijeljeno kroz de minimis potpore, dakle potpore male vrijednosti poljoprivrednicima u Karlovačkoj županiji, i za ovu godinu smo pripremili jedan novi program, nešto izmijenjen program u odnosu na prethodnu godinu, i također tu očekujemo veliki odaziv s terena. Dakle, stavljen je naglasak na mlade poljoprivrednike, na jačanje njihovog tržišnog nastupa, postignuti su nešto bolji uvjeti subvencije kamata sa poslovnim bankama s kojima smo pregovarali, i to svakako očekujemo da će u konačnici polučiti jedan pozitivan efekt. Turizam, kao što sam spomenuo, također prošle godine išao program potpora u turizmu i njega smo realizirali u potpunosti. Slijed događaja je da se nakon podjele sredstava ostavlja turističkim djelatnicima da se te investicije realiziraju i onda slijedi evaluacija projekata kroz nekakvih 6 mjeseci. To nas čeka sad u ovom periodu. Paralelno ove godine pripremamo novi program poticaja u turizmu i svakako očekujemo da će taj dio gospodarstva i dalje rasti kako je povijest pokazala do sada. Dao Bog, idemo na kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz.
Evo nas nazrag u emisiji Gost dana uz pročelnika Željka Fanjka, inače upravnog odjela za gospodarstvo. Najmlađi pročelnik, provjerila sam tu informaciju u pauzi, koliko vam se život promijenio u ovih nekoliko mjeseci, godinu dana, ajde? Pa život se mijenja na dnevnoj bazi, neovisno o tome koji posao čovjek radi, dakle svi se mi mijenjamo i to je jedan proces koji se odnosi na sve nas. Što se posla tiče, dakle tu je došlo do realizacije određenih mojih ambicija, to je moja struka kojom sam se bavio cijeli život, dakle od kad sam završio studij ekonomije, radim poslove koji su vezani za ekonomiju i to je zapravo jedan logičan slijed događaja koji je samo nastavljen, tako da tu možemo govoriti o jednom kontinuitetu. Mm-hmm. Ne bih komentirao da su to nekakve promjene, da mi se dovodi nekakav stres u odnosu na prethodni angažman. Ok, onda ću se dozvoliti toliko slobodu da vas pitam konkretno, imate li vremena za svoje hobije? Igrali ste rukomet, igrate li ga još uvijek? Pa nađe se, ne igram aktivno, treniram rekreativno više, dakle u večernjim satima, ako to nije svaki dan, a nije, uspijem određenu fizičku aktivnost realizirati, to je jako bitno. Meni taj segment života je jako bitan, da imam nekakvu ravnotežu i to pokušavam njegovati. Dobila sam informaciju također da volite i trčati. To je isto nekakav trenutak za inspiraciju ili možda ono, preraspodjelu idućeg dana nekog posla. Je, tako je, u pravu ste, dobro ste informirani, moram priznat. Trčim također kako mi vrijeme dozvoljava i slobodno vrijeme koje uhvatim. To je nekakvih sat i pol kada čovjek sabere svoje misli sam sa sobom i odluta u mislima neopterećen svim impulsima koje doživljavamo kad smo u kontaktu s ostalim ljudima ili u uredu na poslu ili bilo gdje drugdje. Tako da pokušavam uhvatiti korak s trčanjem što redovitije i upravo ste da pozitivno utječe na mene. Spomenuli ste svoje ambicije. Smatrate li da ćete uspjeti u ovom mandatu napraviti sve ono što ste si zacrtali? Pa kad bih odradili sve što smo si zacrtali, onda bi vjerojatno potpisali odlazak u mirovinu dan nakon mandata. Tako da sam siguran. Znači, ostavit ćete si prostora za još jedan mandat. Da, nećemo si staviti prostora, nego ćemo si zadati ljestvicu toliko visoko da neće biti ostvarivo 100% iznosu. Dobro, niste upali u mrežu, svaka čast. Da, svako ćemo se truditi dati maksimum od sebe i ako damo maksimum, onda možemo biti zadovoljni. Ok, ajmo se vratiti nazad na našu temu. Poslali ste razglednicu iz Kine, kakva su iskustva i što ste tamo radili? Pa u Kinu smo išli sredinom 6. mjeseca i vratili smo se dan prije dana antifašističke borbe, dakle 21. lipnja smo se vratili s poslovnog puta u Kinu. To je bio jedan 6-dnevni boravak u pokrajini Heilongjiang. Na engleskom bi to bilo Black Dragon River, dakle rijeka crnih zmajeva, ovako jedno zanimljivo ime pokrajine, zapravo županije. To je županija koja broji 308 milijuna stanovnika, dakle brojke su impozantne, oni imaju svog premijera, glavni grad Harbin, 5 milijuna i 300 tisuća stanovnika, uži centar sa svojim predgrađima 11 milijuna stanovnika. I odradili smo dosta kvalitetnih i vrlo ozbiljnih sastanaka tijekom svog poslovnog boravka u Kini. Pored toga izlagali smo na najvećem gospodarskom sajmu u sjevernom dijelu Kine, koje je rađeno organizaciji pokrajine Heilongjiang i zemlja partnera je bila Rusija. I na tom sajmu, a i na sastancima smo predstavili sve naše turističke, poljoprivredne i gospodarske potencijale Karlovačke županije, što nam je bio zadatak. I moram priznati da su sastanci bili na najvišem mogućem nivou i da su Kinezi pokazali izuzetan interes za ulaganje u Karlovačku županiju, s čime smo vrlo zadovoljni. Dakle, iskreno govoreći, poziv je stigao negdje sredinom mjeseca ožujka i nakon usuglašavanja na dožupanskoj razini, dužnosničkoj razini, odlučili smo ipak ići u taj posjet, ne fakultativno, nego sa svrhom i namjerom. Uh-huh. I drugi dan su faktički počele pripreme za odlazak na taj sajam, od promotivnih materijala, prezentacija i objedinjavanja svih naših resursa koje možemo ponuditi. To je jedna zemlja velikih mogućnosti i ogromnih brojki, kao što sam rekao, dakle brojke su impozantne, nešto što je za njih investicija zanemarive vrijednosti nama može biti ono, predmet sudbine za sljedećih 50 ili više godina.
Prvi dan po dolasku smo imali sastanak sa predstavnicima poljoprivredne zadruge iz grada Harbina. Ta poljoprivredna zadruga broji 1 milijun članova. Na tom sastanku su bili predstavnici 6 najvećih firmi iz poljoprivredne zadruge i oni su pokazali stanoviti interes za razvojem svojih proizvoda u Karlovačkoj županiji. I ono što nas posebno veseli, prepoznali su potencijale obnovljivih izvora energije, s obzirom da naša lijepa županija još uvijek raspolaže sa potencijalima, dakle nismo narušili tu prirodnu ravnotežu uzimajući obzir gospodarski rast, što nije slučaj u Kini, i oni bi htjeli svakako, ajmo reći, taj višak sredstava koji se stvorio sa ogromnim gospodarskim rastom te ogromne zemlje realizirati ovdje kod nas. Uh-huh. I svako ćemo na tom području intenzivno raditi i očekujemo da bi se nešto moglo realizirati u budućnosti. Potpisivalo se nije ništa, ili? Potpisano je pismo namjere, to je više na diplomatskoj razini, s obzirom da postoji intencija da uspostavimo diplomatske odnose sa tom županijom. Evo, spomenuo sam da je 308 milijuna žitelja u toj županiji, dakle to možemo govoriti o cijeloj državi, i sljedeći korak je da prilikom njihovog posjeta, na kojeg ćemo ih pozvati u Karlovačku županiju, se i formalno potpiše ugovor o suradnji između Karlovačke županije i pokrajine Hello Junk. Generalno gledano, kako uspoređujete nas i Kinu? Teško je generalizirati, to je uvijek nezahvalno govoriti, ali ono što mogu iz svog osobnog iskustva reći tijekom tih 6 dana posjeta, koji je bio iz moje perspektive relativno kratak i dojmovi se još uvijek sliježu, oni su dosta spremni od nas, iskreno govoreći. Dakle, brzo reagiraju, istražuju sve mogućnosti i znaju šta žele i usmjereni su na realizaciju svojih ciljeva. S druge pak strane, rekao sam da je ta prirodna ravnoteža kod njih narušena, i to su zapravo naše komparativne prednosti. To je ono što u stručnoj literaturi vole zvati prednosti nedostataka. Dakle, mi imamo te prednosti da nismo narušili prirodnu ravnotežu, da imamo bogom dane prirodne resurse koje su na svega 15 minuta vožnje od mjesta stanovanja, i to je ono što oni posebno cijene i što bi mogla biti naša komparativna prednost u odnosu na suradnju sa potencijalnim investitorima iz Kine ili u dolasku njihovih turista u našu županiju. Vi kao pročelnik, vam sinula možda ideja u samom razgovoru s nekime tamo što bi bilo najbolje da se preseli i dođe u Karlovačku županiju? Pa svakako da je. Dakle, Republika Hrvatska kao takva je na putu svile, kineskom putu svile, i samim time imamo zeleno svjetlo. Dakle, njihova vlada je dala zeleno svjetlo za sve investicije kineske koje će se događati u Europu, da se dogode upravo u Republici Hrvatskoj. Pa bilježimo i Pelješki most koji je pred fazom realizacije sa kineskim investitorima. Oni su uložili u Zadarsku luku nekih 200 milijuna eura. Imamo investiciju u Krapinskim Toplicama gdje je akviziran jedan hotel od strane kineskih investitora. Tako da malo po malo taj investicijski ciklus kreće. Mislim da je bitno iz naše perspektive gledano šta mi njima želimo ponuditi i u kojem smjeru bi htjeli da se naše gospodarstvo razvija. Dakle, to je jedna zemlja ogromnih mogućnosti i doslovce šta god želimo, mislim da možemo naći zainteresiranu stranu za to. Samo je pitanje šta mi želimo i šta bi htjeli da se realizira kod nas. A ono što želimo, svakako želimo jedan održivi rast i razvoj kroz poljoprivredu koja ne šteti prirodi. Želimo jedan održivi turizam koji također neće dovesti do scenarija Španjolske, a pa moram reći i u Kini se primijeti taj dio zagađenja prirode, tako da tu se moramo pametno postaviti. I razmišljajući o investicijama, mislim da je vrlo realna situacija u kojoj se možemo dovesti da nam se obrate određeni investitori iz Kine koji bi htjeli realizirati svoje ambicije za koje mi nemamo resurse. Dakle, mi moramo ponuditi određene zemljišta objedinjena koja su većih kapaciteta, gabarita, dakle imovinsko pravno to treba biti riješeno, spremno, a novac pretpostavljam da nije problem. Znači, jedan kineski hotel dobro bi došao?
kineska investicija u hotel, a da li će biti kineski, nisam siguran. Pod navodnicima, da se razumijemo bolje. Da, okay. Dobro bi došao, da. U skladu sa našom strategijom razvoja, koja će biti definirana i koja će pokazati jasne smjernice što nama treba u ovom trenutku. Idemo još jednu kratku pauzu. Emisiju Gost dana donosi vam Trend Radio. 106,9 i 102,1 MHz. Evo nas natrag u emisiji Gost dana, pročelnik Fanjak još uvijek je tu. Pričamo o gospodarstvu, pričamo o turizmu, poljoprivredi. Čovjek još uvijek nije pobjegao, to je dobar znak. Tako da, eto, možemo odraditi ovaj zadnji dio emisije. Pred nama je famozna 2020. godina, nakon koje ulazimo u novo financijsko razdoblje u kontekstu europskih fondova. Prije nekoliko dana, točnije 1. srpnja, prije 5 godina, ušli smo u Europsku uniju. Koliko se tu stvari promijenilo za samu Hrvatsku? Odnos Europske unije i Hrvatske. Mm-hmm. Tako je, da. 1. srpnja 2013. godine Republika Hrvatska je postala punopravna članica Europske unije i iza nas je jedno petogodišnje razdoblje, možda čak i vrijeme za podlačenje crte i rezimiranje prvotnih dojmova, ali i određenih rezultata. Ja mislim da se dosta toga promijenilo u pozitivnom smislu. Hvatamo korak sa razvijenim zapadom. Naravno, uvijek može bolje i ja sam osobno stava općenito u životu da uvijek može bolje i mislim da smo u određenim pitanjima mogli više povući financijskih sredstava, ali rekao bih samo u teoriji, u praksi je nešto drugo. Dakle, za praksu treba uzeti u obzir hrpu drugih varijabli i to je naša realnost, ovo što imamo sada, ali svakako mislim da su velike prilike pred nama. Način na koji je zamišljen da se nove članice razvijaju je dobar i tome trebamo težiti. Na nama je kako ćemo se postaviti prema toj politici Europske unije i svako očekujem da ćemo u narednom financijskom razdoblju, ovoj financijskoj omotnici koja nas očekuje od 2021. godine, biti efikasniji u povlačenju sredstava. Iako prema informacijama koje imamo sa državne razine i s kojima raspolažem, ja osobno, Europska unija će provoditi nešto konzervativniju politiku financiranja razvojnih projekata. U apsolutnom iznosu to će značiti da ćemo na raspolaganju imati čak možda i više sredstava, ali u onom relativnom iznosu, dakle u smislu odobrenih sredstava za priznate troškove, to će biti nešto manje. Drugim riječima, svaka članica, svaki projekt, svaki nositelj projekta će morati više participirati u svakom projektu. Dakle, do sad smo imali slučajeva da su određeni projekti financirani sa gotovo 100%-nim iznosom, pa imamo primjer i Akvatike u Karlovcu koja je dobila 99% bespovratnih sredstava. To u budućnosti prema informacijama kojima raspolažemo neće biti slučaj. Govori se o maksimumu od 85% sredstava koje će Europska unija kroz svoje fondove odobravati za razvojne projekte, a 15% priznatih troškova će u startu trebati imati na raspolaganju nositelj projekta, što zapravo uopće nije loše. Do sad imamo slučaj, ne nužno u Hrvatskoj, ali u ostalim članicama, da su se financirali projekti koji možda dugoročno i nisu održivi. A sad kad ćemo imati određeni veći iznos participacije, dva put ćemo razmisliti u šta želimo uložiti i onda tražiti dodatna bespovratna sredstva. Tako da gledam na to kao jednu priliku za rast i razvoj i svakako ćemo se aktivno pohrvati sa svim resursima koji nam stoje na raspolaganju u sljedećem financijskom periodu i financijskom razdoblju i očekujem da će Hrvatska biti bolje mjesto za život. Ovih 5 godina jako puno ljudi je otišlo iz Hrvatske, u 5 godina koliko smo u Europskoj uniji. Nadamo se ipak da će se veći broj njih vratiti u nekom narednom razdoblju i to zahvaljujući onime što ćete raditi u sljedećih par godina i podići samim time standard. Što se tiče samog turizma, Hrvatska bi trebala živjeti od turizma, o tome se pričalo zadnjih 10-15 godina, od turizma i sporta, kažu. Eto, trenutno smo u ovoj nogometnoj fazi, mm-hmm. nogometnom ludilu, a moram priznati da me tu i tamo ponekad uvrijedi i povrijedi činjenica da
Nekoliko puta sam pročitala na Facebook profilu kako ljudi pišu da se osjećaju Hrvati sada kada igra nogometna reprezentacija. Mislim da smo mi Hrvati kad nosimo smeće u kantu i sve ostalo, jel? Ali naravno tu smo za podršku veliku našoj reprezentaciji. Samim time, ako osvojimo to famozno zlato, budemo svjetski prvaci, veliki broj sigurno ljudi će doći i htjeti posjetiti našu zemlju. Već u ovim trenucima se pokazala analiza po nekim statistikama da svi oni koji su bili u Rusiji i koji njihovi timovi, njihove momčadi su možda ispale iz ovog prvenstva, su se odlučili baš posjetiti Hrvatsku zato što su čuli kako imamo lijepo more, ali i sve ostale kvalitete. Gdje se tu nalazi Karlovačka županija, jer po samim statistikama navodno smo u porastu već nekoliko godina. Svakako je lijepo čuti da naša reprezentacija ostvaruje dobre rezultate na svjetskom prvenstvu i lijep je podatak da ljudi prepoznaju naše turističke potencijale i kvalitete. Da ćemo baš živjeti od sporta i turizma nisam siguran, ali ono što gospodarstvo nosi je proizvodnja. Dakle, turizam sam po sebi ne smije biti svrha, on je zapravo jedan izlog proizvoda kroz koji možemo plasirati svu našu snagu gospodarstva i to treba na taj način sagledavati. Činjenica je da se turizam progresivno razvija kako na razini Republike Hrvatske, pa tako i u Karlovačkoj županiji. I da, u pravu ste, Karlovačka županija bilježi dvoznamenkaste stope rasta u pogledu broja noćenja i dolazaka unazad nekoliko godina i to je jedan lijepi trend koji je iza nas i koji je zapravo pred nama, koji nam predstoji, i to su slatke brige s kojima se trebamo pohrvati, dakle trebamo se adekvatno prilagoditi tim trendovima. To u praksi znači da trebamo jačati naše turističke sadržaje, trebamo jačati turističke kapacitete, jer ako ne uhvatimo val, ne uhvatimo trend sa tim spomenutim valom, može nam se desiti da nas turisti počinju zaobilaziti ili da, ne znam, zbog neadekvatne ponude, zbog nedostatka kapaciteta nas jednostavno ne prepoznaju kao top destinaciju. Mi svakako moramo svake godine unapređivati turizam i postaviti si ljestvicu više i više, jer trendovi i navike turista se mijenjaju i dobar nam je imidž u svijetu i to trebamo iskoristiti. Spomenuli ste da nije sve lijepo, tu se slažem, dakle mi trebamo biti svoj u dobru i u zlu. Imamo i stanoviti trend odlaska ljudi iz Republike Hrvatske ulaskom Hrvatske u Europsku uniju, ali rekao bih da je to trend koji je obuhvatio sve nove članice Europske unije, pa tako imamo primjer Poljske i Češke koje imaju snažna gospodarstva. Čitao sam jedan zanimljiv članak na engleskom da ulaskom Poljske u Europsku uniju cijela Poljska odlučila preseliti u Englesku. To je činjenica, dakle to je prvotni taj trend kad se oslobode granice da svi hrle, ali ono što je bitno i gdje mi ulažemo ogromne napore, taj ruralni razvoj i zapravo sve naše aktivnosti unutar odjela za gospodarstvo su usmjerene na ruralni razvoj, na demografske mjere, dakle omogućiti ljudima uvjete za pristojan život, dati im smisao da ovdje mogu pristojno zaraditi, a i na kraju krajeva da ovo postane, da Karlovačka županija postane ugodno mjesto za život. Da ste vi turistički vodič kroz našu županiju, s čime biste bili najviše ponosni? Što biste najviše opisivali? Pa definitivno statistika nam govori da najveći dio turističkih gibanja se ostvaruje u ovom kontaktnom području prema Plitvičkim jezerima i rastoke koje su kompletno u našoj županiji, a Plitvička jezera, kojih je samo nešto više od 9% u Karlovačkoj županiji, su jedan mamac za kako strane, tako i domaće turiste i to su biseri prirodni s kojima se trebamo ponositi i dičiti i nuditi ih dalje. Ali nije to jedino. Dakle, u Karlovačkoj županiji imamo nekoliko turističkih atrakcija koje mogu biti motiv dolaska stranih i domaćih gostiju, pa tako imamo lijep primjer akvatike u Karlovcu sa 100.000 posjetitelja godišnje, imamo muzej Domovinskog rata na Turnju koji je u nastanku, a u postojećoj konstelaciji privlači preko 50.000 posjetitelja, gdje još uvijek nije sustavno uvedena naplata ulaznica i nekakav izložbeni eksponat. Imamo projekt Doma Nikole Tesle, s obzirom da je Nikola postao Tesla u Karlovcu, kako volimo reći, završio svoje formalno školovanje u Karlovačkoj gimnaziji i tu će se raditi na jednom objektu koji će
potencirati tu priču Nikole Tesle. Imamo Ivaninu kuću bajke u Ogulinu, imamo Baračeve špilje u Rakovici koje smo jučer posjetili i tamo je fantastičan projekt prošao sa europskim fondovima gdje će se raditi kuća špilje. Do 2022. godine bi trebala biti završena investicija vrijedna 26 milijuna kuna koja će svakako imati utjecaja na privlačenje još većeg broja turista koji bi trebali gledati te naše netaknute prirodne ljepote. Imamo dvorce, dvorce i utvrde Karlovačke županije. Najbliži primjer nam je tu u Karlovcu, stari grad Dubovac, koji je poprilično uređen. U Karlovačkoj županiji smo odabrali desetak dvoraca koji bi trebali dvoraca i utvrda koji bi trebali biti dijelom tog projekta, tako da pokušavamo pružiti što više sadržaja potencijalnim i postojećim turistima, da taj motiv dolaska ne bude samo prolaz kroz Karlovačku županiju pa jedno, dva ili tri noćenje, nego da se stvori kritična masa turističkih atrakcija i sadržaja i da se ljudima pruži razlog da ostanu nekoliko dana u Karlovačkoj županiji. Jel u ovom trenutku imaju razlog za ostanak u Karlovačkoj županiji nekoliko dana? Pa ja vjerujem da imaju. Ja vjerujem da imaju. U razgovoru sa turističkim agencijama, turoperatorima moramo složiti formalne programe da ljudi ne moraju sami istraživati, nego da im se nudi taj sadržaj, da se objedini, da ih se na neki način veže. Jer imamo slučaj Plitvičkih jezera koje zbog svoje prekomjerne posjećenosti muku muče sa dolaskom ljudi, dakle oni turisti dođu doslovce na 2-3 sata i produže dalje i oni su imali situaciju da nisu mogli kontrolirati taj dolazak turista i zapravo tu se moramo postaviti. To je ono što će nam strategija odgovoriti na ta pitanja. Dakle, ponuditi sadržaj da ljudi prvo dođu kod nas pa da drugi ili treći dan odu na Plitvička jezera i da pogledaju ostale sadržaje i da generiraju veći broj noćenja kod nas. Mi smo došli do samog kraja naše današnje emisije, već odavno prije 10 minuta, ali pustila sam da se malo razveže ovo. Ja vam se želim zahvaliti što ste došli, otkrili ste dosta, radite dosta, svaka vam čast na tome i mogu završiti ovu današnju emisiju sa jednom rečenicom, a to je nemojte nas iznevjeriti, jer ulažemo jako puno nade upravo u vas. Hvala vam. Hvala vama na pozivu i lijep pozdrav.